A sada navratimo zakratko u Benkovački kraj. Mnoga mjesta u Ravnim Kotarima i u srcu Bukovice u posljednje vrijeme izmijenila su svoj izgled. Teško je prepoznati ovaj donedavno pusti krš i kamenjar. Evo, sam centar općine Benkovac postao je pravi grad. Donedavno se samo maštalo o asfaltu, ali voljom, samodoprinosom i uz pomoć društvene zajednice, ovo mjesto je u nekoliko godina promijenilo svoje lice. Nove kuće, poslovne zgrade, ustanove, tvornice, kanalizacija, vodovod. Nedavno je otkriven spomenik koji simbolizira ovaj dio unutrašnjosti i povezanosti Dalmacije, Bukovčanin i Kotaranka, rad poznatog kipara Mile Grgasa koji je svom kraju ostavio nekoliko lijepih skulptura. Iz ovih predjela Kninske i Benkovačke općine mnogi stanovnici su na radu u inozemstvu. Sagrađeni su u Kistanju i Benkovcu i neki pogoni većih tvornica, tako da su ovi radni ljudi lišeni putovanja na rad u udaljenije industrijske centre. Inače, u ovom kraju, koji je modernim, nedavno sagrađenim prometnicama povezan s morem, planova ima mnogo. Gotovo se svi i ostvaruju. Pa zato samo da kažemo za Kistanje i Benkovac, a i još mnoga druga mjesta, poboljšali su u mnogome životni standard. Više ih nitko ne naziva pasivnim krajevima, jer prozor prema moru i turizam putokaz je za još bolje sutra. Ovu našu benkovačko-biogradsko-obrovačku mini kroniku započet ćemo u Benkovcu, središtu jedne od onih naših ekonomski nerazvijenih komuna u kojima sve više prevladava mišljenje da rješenje i puteve za prevladavanje sadašnjeg stanja i izlaženje iz kluba nerazvijenih treba prije svega tražiti unutar vlastitih privrednih potencijala i općinskih granica. A Benkovčani su upravo u tim traženjima otišli možda najdalje. Svu svoju pažnju oni su naime usmjerili prema intenziviranju poljoprivrede i stočarstva i razvoju industrije građevnog materijala. Poslije dugih studija i analiza shvatilo se da upravo u razvoju tih privrednih grana leži budućnost Benkovačke općine, pa je i općinska konferencija Saveza komunista dala punu podršku tim nastojanjima. A nosioci realizacije tih programa su Opća poljoprivredna zadruga Razvitak i Građevno poduzeće Radnik. Upravo ovih dana radovi na izgradnji velike hladnjače kapaciteta 400 vagona, u koju Benkovački Razvitak ulaže 35 milijuna dinara, ušli su u završnu fazu. U toku je montaža opreme što su je isporučili danska firma Sabro i sarajevski Energoinvest. Pored komora za hlađenje, ovaj će objekat imati hale za preradu površine 2500 četvornih metara, skladišta i druge neophodne prateće sadržaje. Ova velika hladnjača, koja će prve vagone voća, povrća, mesa i drugih prehrambenih artikala uskladištiti već početkom jeseni, treba u budućnosti, ističu u Benkovcu, da postane okosnica cjelokupne poljoprivredne proizvodnje u tome kraju. Dakle, ne da bude komercijalni objekat, nego nosilac daljnjeg unapređivanja poljoprivrede. S druge strane, građevno poduzeće Radnik, koje danas zapošljava 650 radnika i u sveukupnom dohotku što se ostvaruje u komuni učestvuje čak sa 65%, zagazilo je u realizaciju programa vezanih za razvoj industrije građevnog materijala u tome kraju. Riječ je zapravo o eksploataciji tehničkog kamena, betona i betonskih proizvoda, eksploataciji ukrasnog prirodnog kamena i proizvodnji tehnološkog vapna. Međutim, upravo oko proizvodnje vapna došlo je ovih dana do nesporazuma. Naime, Upravni odbor Fonda za nerazvijene uvjetovao je svoju financijsku pomoć realizaciji Radnikova programa odustajanjem od izgradnje tvornice vapna. U Benkovcu međutim ističu da bi cjelokupni program bez vapnare bio zapravo nerentabilan. Inače, da još i to kažemo, ostvarivanje programa razvoja industrije građevnog materijala značilo bi za Benkovačku komunu otvaranje 450 novih radnih mjesta, godišnji prihod od preko 50 milijuna dinara s ostatkom dohotka od 12 milijuna dinara. Tako je, eto, u Benkovcu, vruće u svakom pogledu.
Pa da se malko rasladimo, skoknimo do Biograda na moru u kojeg uostalom i Benkovčani odlaze na kupanje. A u Biogradu, dakako, turizam je tema dana. Prošle godine Biograđani su ostvarili oko 1.100.000 noćenja, a isto tolikom broju nadaju se i ove godine. Naime, ono što izgleda kada je u pitanju promet gostiju važi za naša druga turistička središta, ne važi i za Biogradsku rivijeru. Svi smještajni kapaciteti, a ima ih što u hotelima, što u kućnoj radinosti, autokampovima i odmaralištima oko 20.000, popunjeni su. Samo u Biogradu računa se da ljetuje 15.000 domaćih i stranih gostiju. Ako vam uz to kažemo da Biograd ima oko 5.000 stanovnika, onda možete i sami zaključiti što se sve u njemu događa ovih ljetnih dana. Međutim, a to treba reći, Biograđani su poznati kao dobri domaćini koji su uvijek spremni da iziđu gostu u susret, pa čak i po cijenu vlastitog mira i komfora. I mada su plaže i parkirališta zatrpani, i mada je sve puno gostiju kao šipak, nekih naročitih problema u opskrbi, rekoše nam u Turističkom savezu općine, nema. Voća i povrća ima dovoljno, mlijeka i kruha također, mesa da se i ne govori. Ukratko, nema toga što nema. Doduše, treba pokatkad stajati u repu i po pola sata, ali ljeto je, vrijeme je odmora i nikome se ne žuri. Inače, gosti se u Biogradu zaista mogu dobro odmoriti i razonoditi. Uz stoljetne biogradske borove šume i pješčane plaže stoji im na raspolaganju i brojne mogućnosti za izlete do Kornata, na Plitvice, do Slapova Krke, Vranskog jezera i drugih atraktivnih prirodnih lokaliteta. Jednom rečenicom, Biograđani su dobro zasukali rukave jer turizam u privređivanju njihove komune predstavlja najznačajniju stavku. A sada, pošto smo se osvježili, možemo i do Bukovice ili tačnije u samo njeno srce, u Obrovac. Odmah da kažemo, u Obrovcu nije tako vruće kao u Benkovcu. Živopisnim kanjonom Zrmanje vazda struji svježi povjetarac, donoseći sobom čak blagi miris mora. Međutim, iznad Obrovca, na širokom platovu na kome se gradi tvornica glinice kapaciteta 300.000 tona, taj se miris gubi u mirisu znoja i nafte. Radovi su u punom jeku, radovi što ih izvode radnici i stručnjaci zagrebačkih poduzeća, Industrogradnja i Hidroelektra. Ovaj industrijski gigant što ga podiže obrovački Jadral stajat će ukupno oko 1.300 milijuna dinara. Svi radovi, a to znači i montaža opreme, koju će isporučiti jedna ugledna mađarska firma, trebali bi biti gotovi do ljeta 1976. A kada glinica proradi, kažu u Obrovcu, riješit će se i mnogi drugi problemi u toj siromašnoj sjevernodalmatinskoj komuni. Jer nova će tvornica, samo to spomenimo, zaposliti preko 1000 novih radnika i ubrzati razvoj mnogih drugih djelatnosti. Obrovački Jadral ostvaruje sada oko polovicu cjelokupnog nacionalnog dohotka općine, a kada počne proizvoditi glinicu, ostvarivat će čak 90% nacionalnog dohotka Sjeverne Bukovice. Šta će to značiti za Obrovac i njegovo siromašno područje, ne treba posebno ni govoriti. Dovoljno je reći da će tim i drugim naporima napokon biti stvoreni uvjeti za laganiji i bolji život ljudi na sivim, kamenim bukovačkim bespućima. Benkovački sajmovi inače stari su valjda koliko i sam Benkovac, općinsko i gravitaciono središte najvećeg dijela Ravnih Kotara i južnog dijela Bukovice. Ovi veliki mjesečni traju odnedavna, a za Benkovčane znači isto što i ranije, dan kada su ulice i placevi i svi životni prostori gradića gotovo zatrpani svijetom što se ovdje spustio sa Benkovačkog, Obrovačkog, Kninskog pa i drugih udaljenijih područja. Sajmenoga dana u Benkovcu se nađu i Ličani i Otočani, jer prilika je to da se prijatelj nađe s prijateljem, rođak s rođakom, kako je to bilo i od vajkada, a u prvom redu trenutak je za sklapanje poslova, za prodaju i trgovinu. Za mlađe, oni koji dođu neopterećeni poslovnim brigama, zgoda je da se zabave, uhvate ukolo i upoznaju. Naročit događaj toga dana dešava se na Stočnom pazaru, gdje se cijenka pogađa i zaključuju pogodbe, ali je neizbježno i tradicionalno nadmetanje tko je odgojio boljeg konja ili brava, ili pak čiji bik na pazaru ima najveće rogove. I tako Benkovački sajmovi traju godinama i decenijama, uvijek privlačni i neponovljivo atraktivni. Ipak, Benkovčani kao da strahuju za njihovu sudbinu. Mijenjaju se vremena, kažu, a vrijeme sa sobom donosi i novine. Diple, svirale, bukare i druge stvari sada se kupuju samo kao suvenir, a sajmenoga dana s gunjevima i još tek ponekim ostacima nekad bogatog bukovačkog folklora pomiješala se eto i najnovija europska moda.
Kažu za Benkovac da po svom izgledu i cjelokupnim sadržajima života i rada vjerno odražava nerazvijenost istoimene sjeverno-dalmatinske komune. Dovoljno je, na primjer, zakoračiti u radne prostorije Općinskog komiteta Saveza komunista, Saveza boraca, Socijalističkog saveza i ostalih društveno-političkih organizacija i shvatit ćete da se nalazite u središtu najnerazvijenije hrvatske općine. Istodobno, uz rješavanje ostalih problema ulažu se napori za osiguranje normalnih radnih uvjeta. U tijeku je izgradnja velike poslovno-stambene zgrade u kojoj će biti prostora i za društveno-političke organizacije, ukoliko, kao i kod rješavanja svih ostalih benkovačkih problema, šira društvena zajednica pruži odgovarajuću pomoć. Krajem prošlog stoljeća jedan zagovornik očuvanja spomenika kulture pisao je u listu Vijenac o žalosnom stanju njihove zaštite u Benkovcu i okolnim mjestima. I danas spomenici kulturnog nasljeđa, Stari Kaštel, drevna obližnja Aserija i još niz lokaliteta nisu zaštićeni kao što zavređuju. Istina, dosta toga je djelovanje regionalnog zavoda spašeno, a uz to u Benkovcu već duže vremena imaju plan obnove kaštela u kojemu namjeravaju smjestiti zavičajni muzej s folklornom zbirkom. Do sada, nažalost, zato nema sredstava. I to će, ističu u Benkovcu, ovisiti o razvoju komune koji je novom politikom prema nerazvijenima dobio snažne impulse. Još prije 4 desetljeća Benkovac je imao dom zdravlja, tada bez sumnje najsuvremeniji zdravstveni objekt u sjevernoj Dalmaciji. Benkovčani su se ponosili za tadašnje prilike impozantnom zgradom, podignutom i opremljenom sredstvima jedne inozemne zdravstvene fundacije. No današnje potrebe prerasle su mogućnosti tog objekta u kojemu uz ostalo djeluje i rodilište. U dogledno vrijeme Benkovčani namjeravaju izgradnjom novog prostora rasteretiti dom zdravlja koji bi dalje ostao središte zdravstvene zaštite u Benkovcu. Na prvi pogled, osim privremenih kino predstava, u Benkovcu nema drugih kulturnih sadržaja. Više nitko i ne pamti kad je gostovalo neko kazalište, priređena izložba ili održana slična priredba kulturnog karaktera. Ipak, kulturni sadržaji postoje i njeguju se. Mjesna knjižnica i čitaonica s oko 1000 članova predstavljaju najposjećeniji kulturni kutak, o čemu uz ostalo govori i preko 9000 knjiga koje su Benkovčani u prošloj godini pročitali. Do prije nepunih godinu dana Benkovac je putniku namjerniku mogao ponuditi samo nekoliko tipičnih ravnokotarskih gostionica i jedno trošno prenoćište. Danas je stanje ugostiteljskih objekata znatno bolje. Opća poljoprivredna zadruga Razvitak preuredila je hotel, uredila kavanu s terasom i restoranom te nekoliko specijalnih ugostiteljskih objekata. Zamašna sredstva uložena su radi zadovoljenja sve složenijih i većih ugostiteljskih potreba, što je posebno aktualno ljeti kada znatan broj gostiju Zadarsko-biografske rivijere navrati u ovaj stari gradić. U nizu manifestacija priređenih u sklopu obilježavanja 38. obljetnice oslobođenja komune, u Benkovcu je položen i kamen temeljac za gradnju novoga proizvodnog pogona tvornice obuće osnovne organizacije udruženog rada Dalmatinske industrije obuće Jugoplastika. Od 70.000 u vrijeme svog osnivanja, ove će godine Benkovačka tvornica proizvoditi 500.000 pari obuće, vrijednost 37 milijardi starih dinara i gotovo 53% svoga ukupnog prihoda realizirati na svjetskom tržištu. Postojeći proizvodni kapaciteti više nisu dovoljni za dinamičan rast proizvodnje koji se posljednjih godina kreće po prosječnoj stopi od 8,6%. Izgradnja nove hale znači i novih 150 radnih mjesta te 150.000 pari obuće, ali i stvaranje osnovnih tehnoloških pretpostavki za uključivanje u međunarodnu podjelu rada, posebno na konvertibilnom području. Na području Benkovačke općine označen je početak gradnje 4 objekata. U selu Vukšić postavljen je temeljni kamen za pogon ženske modne konfekcije Zagrebačke industrije moda. U Benkovcu počela je gradnja vatrogasnog doma koji će svojom suvremenom opremom pridonijeti protupožarnoj zaštiti u tom dijelu sjeverne Dalmacije. U selu Polača počela je gradnja zgrade osnovne škole koje će pohađati 300 djece iz 7 okolnih sela. U Stankovcima, najvećem selu Benkovačke općine, postavljen je temeljni kamen za kooperativnu. Dan koji će Benkovačku općinu, jednu od ekonomski najnerazvijenijih u našoj republici, izbrisati s liste siromašnih, nije više daleko. Naime, razvojni programi što se upravo ostvaruju ili su pred realizacijom pouzdano obećavaju brže gospodarsko stasanje te sjevernodalmatinske komune u narednom razdoblju. Ovih je dana tako krenula probna proizvodnja u tvornici polipropilenskog filma i tehničkih ljepila koju je u Benkovcu podigao zadarski Kemotrans, a već uskoro očekuje se proradit će i tvornica tlačnog lijeva koju je izgradio zadarski Vlado Bagat. Istovremeno dovršava se i izgradnja nekoliko regionalnih i magistralnih cesta koje će ovu općinu bolje povezati s razvijenim sredinama.
Programe izlaska iz društva nerazvijenih Benkovčani su oduvijek gradili prvenstveno na prirodnim mogućnostima svoga kraja. Stoga će se u narednim godinama uz daljnji razvoj obućarske, metaloprerađivačke i kemijske industrije posebna briga pokloniti unapređivanju industrije građevinskog materijala te intenziviranju poljoprivredne proizvodnje, za što postoje dobri preduvjeti. Baš ovih dana napravljen je prvi veliki korak u udruživanju glavnih nosilaca poljoprivredne proizvodnje i prerade između Poljoprivrednog kombinata Zadar i Agroprometa Benkovac. To će omogućiti da se poljoprivrednoj proizvodnji, prometu, preradi da puno značenje i da se na najkvalitetniji način revaloriziraju naši prirodni resursi. U predstojećem srednjoročnom razdoblju planirano je u razvoj privrednih i drugih djelatnosti na ovome području uložit će se oko 300 milijardi starih dinara, što će, među ostalim, rezultirati i sa oko 4000 novih radnih mjesta. Dakako, ističu u Benkovcu, suradnja s ekonomski razvijenim sredinama i radnim organizacijama u njima imat će i nadalje značajnu ulogu u ostvarivanju svih razvojnih programa. I da zaključimo, putovi kojima Benkovačka komuna korača u društvo razvijenih bivaju sve sigurniji i sve kraći. Intenzivan proces elektrifikacije Bukovice započeli smo 1973. godine. Neka sela kao Dobropolj, Popović i Rodaljice počeli su i ranije. Današnjim danom mi objektivno završavamo elektrifikaciju 53 benkovačka sela, u koja su uključena i sva sela bukovačkog dijela općine Benkovac. Posao koji je napravljen je vrlo obiman, značajan i s aspekta rada i financijskih sredstava naporan. Naime, izgrađeno je 62 km magistralnih vodova i priključnih vodova, 42 km niskonaponske mreže, 38 trafostanica. Ovaj podatak govori da se radi o razbacanom dijelu bukovačkih sela, njihovih zaseoka koji su tražili daleko veći napor od onoga koji se objektivno očekuje u konfiguraciji terena koji nije sličan ovome. Mi smo u taj posao investirali u objekte o kojima je riječ oko 3,5 milijarde dinara. S ovim procesom je završena potpuna elektrifikacija 650 bukovačkih domaćinstava, još su ostala 6 domaćinstava koja su u programu, iz objektivnih razloga nisu elektrificirana. Oni su u programu 1977. godine. Na taj način Benkovačka općina je završila potpunu elektrifikaciju sela, ostalo je još 15% neelektrificiranih domaćinstava u Ravnim Kotarima, koja su zbog velike udaljenosti od seoskih naselja ostala još nedovršena.